Braći i sestre, već smo 10 dana u ovogodišnjem korizmenom vremenu i riječ Božja koja nam dolazi uz drugu korizmenu nedjelju želi nas ohrabriti u našem ovogodišnjem korizmenom hodu. Naime, u duhu korizme svi smo već vjerojatno odlučili da ćemo činiti djela ljubavi, milosrđa, odreći se nečega, činiti djela pokore. U ovih 10 dana već smo mogli lagano možda i osjetiti teškoće u tim našim dobrim nakanama i odlukama i zato ovo ohrabrenje u ovu nedjelju dolazi nam upravo iz Svetoga pisma, dolazi nam kroz događaje Evanđelja koje nam donosi preobraženje Gospodinovo. Preobraženje jedan lijepi, čudesni događaj kojim su svjedočila Trojica apostola neposredno prethodi Isusovom odlasku u Jeruzalem gdje će podnijeti muku križa, poniženje, smrt, ali isto tako iza toga prethodi slava uskrsnuća. Iz toga iščitavamo vrlo turbulentna zbivanja, slavu, lijepe stvari, teške stvari, a isto tako nekako i u prvom čitanju koje smo slušali kod Abrahama koji je protac vjere, koji je stari čovjek koji nema zemlju, nema djecu, nema potomstvo i zbog toga je nesretan, Bog obećava silno potomstvo kao zvijezda na nebu, kao pjeska na obali morskoj. Abraham prolazi kušnje također, no vjeruje da će Bog naći načina da ispuni svoje obećanje. Mi prolazimo također teška razdoblja u svome životu. Lijepa, teška, fina i uvijek nekako patimo zbog toga želeći se riješiti teških stvari u svom životu. Međutim, evo ova nedjelja govori da su i patnja i trpljenje sastavni dio našeg života. I da kako prođe dobro, kako kaže narodna poslovica, prođe i loše, prođe i zlo. Pa stoga, ako nam je i teško možda u ovo korizmeno vrijeme, zbog situacije s ovom koronavirusom, zbog poremećenog ritma normalnog života, rada, djelovanja, a tako i svoje duhovnosti i svega onoga što čovjeka čini čovjekom, ova nedjelja nas ohrabruje da će proći, da loše stvari prolaze, da budemo dostojanstveni, ustrajni u dobru, da možemo činiti dobro bez obzira što se oko nas događa i da budemo svoj, da budemo vjerni Bogu. Jer Bog svojih obećanja ne gazi. Bog uvijek ispuni svoje obećanje, čovjek zakaže, mi se iznevjeravamo. To danas, evo, ova riječ Božja svjedoči, o tome upravo govori i to je jako važno. Znati da ovo vrijeme korizme je poziv sići, suočiti se sa sobom, sići u svoju nutrinu, kakva god ona bila. Naši životni događaji, situacije nesvjesno nekada i odvuku nas na životne stramputice. Vrijeme korizme je povratak sebi, povratak Bogu, povratak Božjim obećanjima, da Bog ono što je obećao može izvršiti nad nama. Na kraju, Sveti Petar evo nas podsjeća, ako je Bog za nas, ko će protiv nas? Ko nam što može? Ne može nam nitko ništa, ako mi ostajemo u milosti Božoj, u ljubavi Božoj, u zajedništvu s njime. Bog je dao svoga Sina za nas i učinit će sve za nas, a mi smo pozvani evo, biti strpljivi u poteškoćama i ustrajni u slavljenju onda kad nam je lijepo, onda kad nam je dobro. Iako ova godišnja korizmena pokora, korizmeno vrijeme po mnogo čemu je posebno, pa tako i naša pokora, možda nas zamara već u ovo skupa vrijeme i ono što smo se odlučili činiti dobro, evo ovo je ohrabrenje upravo da iza teških stvari, iza loših stvari redovito dolaze i dobre. To je kod Abrahama, to je kod Isusa, a evo i Sveti Petar poziva da ustrajemo u tome dobru.